Što se tiče njegovih izjava, dakle, one su kontinuirano iznošenje, možemo reći, vrlo neargumentiranih pritisaka na rad DORH-a, vrlo neargumentiranih pritisaka na rad USKOK-a, praktički davanje instrukcija i hajke protiv pojedinih članova Vlade. To nastavlja i u ovom konkretnom slučaju. Naravno da je državno odvjetništvo u potpunosti neovisno, da je USKOK neovisan, da se Vlada naša, za razliku od njegove, ne miješa u poslove koje oni rade, a to se vidi u konačnici iz cjelokupnog opusa borbe protiv korupcije u proteklim godinama. Dakle, mi nismo ti koje se unaprijed obavještava o detaljima pojedinih izvida ili istrage. Prema tome, sve te njegove teze puno više govore o njemu nego što bi trebale na bilo kakav način štetiti nama ili neovisnosti pravosudnih tijela.